Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite emisiju Ključ zdravlja, kojom naglašavamo važnost prevencije i očuvanja zdravlja. U ovoj tjednoj emisiji pogledajte. Vježbom do zdravlja. Intervju tjedna s doktoricom Nelom Šabanović-Vidnić. Kampanja Klikni za rijetke. Aktivna Hrvatska edukativno je sportski program kojemu je cilj podići građane iz njihovih kaučeva i ureda, te im tako osnažiti i duh i tijelo. Upoznali smo kako je tijelo vježba neophodna za našu psihičku i fizičku ravnotežu. Dobro poznata poslovica kaže, u zdravom tijelu zdrav duh, a dokaz njezine svevremenosti je sportsko-edukacijski projekt Aktivna Hrvatska, koji se građanima potrudio pružiti kvalitetno, tjelesno i mentalno razbuđivanje. Ja sam već 8 godinu voditelj projekta, ambasador, promotor općenito aktivnog i zdravog načina života, kako u Hrvatskoj, tako i u regiji, tako da je cijela priča se lijepo povezala. I ovo meni nije samo projekt, kao zapravo niti ljudima koji rade na ovoj lijepoj pozitivnoj priči, to je više od običnog projekta, možda koji neko će odraditi. Ovo je i način života i nešto što stvarno svi volimo. Pozitivna energija zračila je cijelom dvoranom, a posebno joj je pridonio svaki od 350 polaznika. Teško je bilo ne pokupiti dio zarazne strasti za sportom koju gaji voditeljica Aktivne Hrvatske Renata Sopek, no između strasti i želje za fizičkom aktivnošću krije se i briga za rješavanje rastuće epidemije pretilosti. Budući da imamo probleme sa pretilošću i sa neaktivnošću od najranije dobi ovdje u Hrvatskoj, ideja nam je zapravo nekako potaknuti i one najmlađe da krenu s tjelesnom aktivnošću. Eto. No fizička aktivnost nije samo za najmlađe. To već Aktivna Hrvatska dokazuje 8. godinu za redom. Svako se može baviti sportom, samo trebate imati volje, naći malo vremena za sebe, a u biti nekako je to najteže danas. Ljudi jako stresno žive, imaju jako puno obaveza i onda nekako to možda bude i izgovor, ali vjerujte mi, kad čovjek krene s tom tjelovježbom i kad osjeti zapravo kakve tjelovježba učinke ima, s tim potpuno sa strane stavljamo nekakvu estetiku. Ovdje govorimo o zdravstvu, znači zdravlje, zdravstvenom tom aspektu, onda zapravo ljudi shvate koliko je to ok, korisno i počnu se odlično osjećati. Suočeni smo sa statistikama koje govore da se mnogi Hrvati ne osjećaju odlično. Zaista sve manje vježbamo, a pretilost raste, pa s time dolazi i niz zdravstvenih posljedica. Tu je niz bolesti od krvožilnog sustava do dijabetesa, pa čak i nekih oblika raka. Naravno, tu je i taj jedan utjecaj na kosti, na mišiće, dakle postajemo slabi, postajemo neaktivni. Tjelesna aktivnost je zaista lijek, to nije nekakav trening koji se radi iz taštine ili iz dosade. Naravno, može biti i to, ali u svakom slučaju trebamo ga tretirati primarno kao lijek i kao nešto što moramo raditi za svoje zdravlje. A za one koji se pitaju koliko zaista trebamo vježbati da bi bili zdravi, dobili smo odgovor. Pa čak i nije potrebno puno, ovisi koliko smo razini nekakve treniranosti. Naprimjer, neko ko trenira često, on mora često držati visoku razinu treninga, ali neko ko još nije ni počeo trenirati, šetnja 20 minuta dnevno je sasvim dovoljno. A za podizanje tjelesne aktivnosti bilo je zaslužno 8 trenera. Uz njihovu stručnost, koordiniranje svih 350 vježbača neće biti nikakav problem. Već smo imali velikih izazova, na primjer u Zagrebu na Trgu Franje Tuđmana nam je bilo 650 vježbača, bili smo u vojarni Croatia na Zapruđu, tamo nam je bilo 400 vojnika, tako da imamo iskustva s ovim, ali kad je vesela atmosfera ništa nije teško. No da stvari ne bi postale teške, treba imati na umu da sjedenje doma može utjecati i na psihičko zdravlje. Zato Aktivna Hrvatska nudi i mentalni trening. Mi kad se tjelesno pokrenemo, pokreće se cijeli naš sustav, ali ljudima često treba baš ta psihološka barijera koju trebamo preskočiti kako bi uopće počeli vježbati. Znači, radi se nekad u začaranom krugu koji radi za nas ili ne radi za nas. Tu smo zapravo da vidimo kako da proradi za nas, da se i mentalno i psihološki pokrenemo. A psihologinja Ana Čerenšek opisala nam je što znači psihički se pokrenuti. To znači da smo shvatili što nas blokira kada želimo napraviti bilo kakvu promjenu, na primjer uvesti vježbanje u svoj život, promijeniti prehranu ili bilo koju drugu naviku. Obično su mentalne barijere te koje nas sprječavaju i neki kažu da je teško
pokrenuti se, ali zapravo je to najlakši dio. Najteže je ustrajati u promjeni i raditi nešto što nam odgovara i što nam je zdravo svaki dan. Psihička tromost može u značajnoj mjeri nepovoljno utjecati na naše psihičko i fizičko zdravlje. Mi ćemo postati inertni na svakom području. Postat ćemo više depresivni, odnosno imat ćemo više depresivnog ponašanja, možda i anksioznost ili nervoza će se pojaviti. Imat ćemo veliki broj misli koje su neproduktivne, brinut ćemo previše i općenito narušavati svoje mentalno zdravlje i svoje tjelesno zdravlje. Dakle, fizička neaktivnost je ubojica na duge staze, kako za tijelo, tako i za naš um. A oni koji otvorenoga uma posjete ovakve događaje i odadnu se tjelesnoj aktivnosti, uglavnom je se nikada ne zasite. Što dokazuje polaznica Slavica Kršić, koja već 6 godina za redom vježba s aktivnom Hrvatskom. Stoga čim zastane, osjeća kako je izležavanje doma uzima danak. Sad sam bila malo bolesna, ležala sam, katastrofa. Jedva sam čekala da krenem malo u aktivnost, da se malo hodam. Imam psa, pa poprilično dugo sa njim šetamo, hodamo, tako da mi dobro dođe. Ovim događajem ponosi se i Gradski ured za sport i mlade. Grad Zagreb kroz program javnih potreba u sportu sufinancira 67 strukovnih saveza, negdje 420 sportskih trenera. Razgovarati da li je Grad Zagreb sport, grad sporta, definitivno je, i vrlo rado ovoga je dobar domaćin svih velikih sportskih venata, pa tako i ove hvale vrijedne manifestacije danas ovdje. Ponosni smo na to, sretni smo da smo ovoga dio ovakve jedne dobre inicijative i vjerujemo da će se to nastaviti u budućnosti. A tko se i ne bi veselio ovakvim pozitivnim i hvale vrijednim programima, kada obogaćuju naše tjelesno i psihičko zdravlje. Stoga veseljem očekujemo vidjeti što će nam i sljedeće godine pripremiti program Aktivne Hrvatske. Rijetke bolesti su teške, kronične, često degenerativne i smrtonosne bolesti, a kod njih 50% javljaju se simptomi još u ranom djetinjstvu. Procjenjuje se da 36 milijuna osoba oboljelih od rijetkih bolesti živi u Europi, a u Hrvatskoj više od 250 tisuća. Kampanjom Klikni za rijetke obilježen je 13. Međunarodni dan rijetkih bolesti. Gospođa Iva majka je 13-godišnje djevojčice Ele koja ima rijetku bolest, artrogripozu, odnosno prirođenu bolest mišića lokomotornog sustava. Njena djevojčica ne može se koristiti rukama i s tom se dijagnozom bori cijela obitelj. Ja sam inače roditelj njegovatelj, s njom sam 24 sata dnevno, u školi također ima asistenticu. Ela je evo sada već 13 godina stara i svakim danom je sve više svjesna te svoje dijagnoze i rijetke bolesti. Najviše se borimo s tim da što više ljudi sazna što je to zapravo rijetka bolest i kako se nositi s njom i kako pomoći oboljelom od rijetkih bolesti, da čim više educiramo javnost i pokažemo da jedan naš dan sa rijetkom bolešću, evo to nam je najbitnije. Svaka bolest teška je na svoj način, a rijetka bolest posebice. Unatoč dijagnozi, gospođa Iva kaže kako je njena djevojčica uporna i vesela i odlično se bori protiv artrogripoze. Bavi se pjevanjem, u školi je odlična učenica i stvarno se trudimo što više ju pokazati, mislim, i dokazati da nije sve tako crno. Imamo mi svojih loših dana, ali naravno da treba živjeti sretno. Podignuti svijest o postojanju rijetkih bolesti, kojih je u Hrvatskoj danas prema nekim procjenama gotovo 7000 različitih vrsta, cilj je Hrvatskog saveza za rijetke bolesti, koji je na Cvjetnom trgu organizirao još jednu hvalevrijednu javnozdravstvenu kampanju i obilježio Međunarodni dan rijetkih bolesti. Ove godine nam datum baš pada na 29. veljače, inače kad ga nema obilježavamo 28. Evo danas smo se skupili tu na Cvjetnom trgu kao zapravo zadnji dan obilježavanja i naše kampanje koju provodimo od 3. veljače, gdje obilazimo 19 gradova diljem Hrvatske. Imamo gumb improvizirani gdje pozivamo građane akcijom Klikni za rijetke da kliknu na gumb i na taj način simbolično doprinesu Hrvatskom savezu za rijetke bolesti, odnosno liniji pomoći koju savez provodi, a svaki klik će iznositi 1 kunu donacije bolnice Svete Katarine. Tako su građani mogli doprinijeti liniji pomoći za rijetke bolesti na 0800 9966, na koje stručni tim svakodnevno odgovara na upite te pomaže oboljelim građanima.
Osim nošenja s bolestima koje su u medicini još uvijek do kraja neobjašnjene, oboljeli se susreću i s mnogobrojnim preprekama. Kreće od procesa same dijagnostike koja je jako dugačka kod nas i proces je često mukotrpan i iscrpljujući i za pacijente i njihove obitelji, ali čak i za liječnike koji sudjeluju u tom procesu. Nakon dobivanja dijagnoze dolazimo do problema liječenja, znači za jako mali broj rijetkih bolesti postoji uopće lijek, koji postoji on je skup i nedostupan. Većina rijetkih bolesti zapravo nema lijeka i simptomatska je terapija. Liječenje svih simptoma stoga je vrlo izazovno. Nedostaju tu i podrška socijalne skrbi, psihosocijalna potpora i postoji ogromna potreba za multidisciplinarnim pristupom u liječenju rijetkih bolesti. O točnom broju oboljelih može se samo nagađati, budući da i ne postoji javni registar. Tako je, Savez sad je pokrenuo taj projekt baze rijetkih bolesti gdje ćemo zapravo mi prvi izaći sa nekakvim konkretnim podacima o rijetkim bolestima u Hrvatskoj i napravit ćemo tu prvu analizu stanja rijetkih bolesti kod nas i isto tako koristit ćemo znači, te podatke kao nekakav temelj za raditi novi nacionalni program koji ističe ove 2020. godine. Ovoj kampanji potporu pruža i socijalna bolnica Sveta Katarina, koja osim donacije radi na personaliziranoj medicini. Važnost genetike u dijagnosticiranju rijetkih bolesti temeljni je pristup. Mi zadnjih 10 godina intenzivno radimo na razvoju novih terapeutskih postupaka, novih dijagnostičkih postupaka. Samo ovih dana, na primjer, radimo analizu više od 294 gena koji su povezani sa određenim srčanim malformacijama. Isto tako radimo sa ogromnim brojem genom koji su jednim velikim dijelom vezani za rijetke bolesti, a ja sam osobno uključen u liječenje i dijagnostiku osteogeneze imperfekte, jedna od rijetkih bolesti 30 godina. Ključna je pravovremena dijagnostika gdje, ističe profesor Primorac, Hrvatska napravila veliki iskorak u sekvencioniranju genoma. Praktički je ideja da analiza cijelog genoma košta nekoliko stotina eura za svakog pojedinca. Onda kreće situacija interpretacije tih rezultata, a mi danas još uvijek se borimo sa brojem gena od 19 do 20 tisuća onih gena koji daju proteine. A onda kad dobijemo dijagnostiku, onda možemo pravovremeno djelovati. Mi imamo sjajne institucije u Republici Hrvatske, kliničke bolničke centre, ljude koji rade i žive u genetici. Hrvatski savez za rijetke bolesti okuplja preko 1000 pojedinačnih pacijenata i još 30 udruga članica. Pruža sveobuhvatnu podršku i provodi brojne aktivnosti, među kojima i obilježavanje ovog međunarodnog dana kako bi se poboljšala skrb za oboljele. Petrinska udruga Naš život u suradnji sa Županijskim povjerenstvom Hrvatske liječničke komore, gradom i neuropsihijatrijskom bolnicom dr. Ivan Barbot iz Popovače organizirala je još jednu javnozdravstvenu akciju Color Doppler vratnih žila. Bila je to prigoda da od voditeljice odjela za neurologiju Opće bolnice iz Siska, koja je i obavljala pretrage, doznamo više o toj pretrazi na kojoj se mogu vidjeti promjene na krvnim žilama. Color Doppler vam je ultrazvučna metoda, znači ultrazvukom vi gledate krvne žile, u ovom slučaju ćemo mi gledati krvne žile na vratu, karotidne arterije i vertebralne arterije. Znači, već sam vam rekla, neinvazivna metoda koja možete vidjeti promjene na krvnim žilama. Tko su one skupine koje su najrizičnije kojima je indicirana ova pretraga? Najrizičniji su vam pacijenti koji su hipertoničari, znači pacijenti s visokim tlakom, zatim pacijenti koji imaju povišene masnoće, pacijenti koji naravno imaju problema sa prekomjernom tjelesnom težinom, pacijenti koji su dijabetičari, znači to su pacijenti koji su u stvari najugroženiji pacijenti, a žene su vam jedna od skupina koja je u određenim godinama, recimo 50-60 godina, vrlo rizična za razvoj cerebrovaskularnih bolesti. Što nam konkretno pokazuje sama pretraga, stanje krvnih žila, stanje plaka, kakav on može biti? Znači, šta će vam pokazati u stvari? Ono što mi tražimo. Mi tražimo lokalizirani stenotičko-okluzivni proces. Znači, tražimo, on mora biti ili signifikantan ili simptomatski. Znači, moramo ga gledati u okviru kliničke slike, zato tu pretragu rade neurolozi u najvećem broju slučajeva. I onda samim time, znači, ukoliko je on ili signifikantan ili simptomatski, može vam dovesti do neurološke simptomatologije, odnosno moždanog udara. Imaju pacijenti koji imaju vam nekakva, to je predmoždani udar, znači nekakva upozoravajući alarm, a to vam je znači smetnje govora, trnci u određenim dijelovima tijela, znači polovica, da li u rukama, da li u ruci, da li u nozi, smetnje sa govorom,
Znači, to su pacijenti kod kojih je vrlo važno napraviti tu pretragu. To su takozvane atake ili tako? To mi nazivamo TIA-ma, znači transitornih ishemijskim atakama. Znači, to su pacijenti koji kratkotrajno kroz par minuta dožive nekako neurološko zbivanje koje je reverzibilno, one se oporave, ali su nam upozorenje, znak da se nešto događa. Jedno je upozorenje i problemi s vidom. Između ostalog mogu biti i problemi sa vidom. Tako je. Sve ovisno u stvari koja krvna žila je prolazno doživi, znači začepljenje, ovisno o tome će biti i simptomatologija. I kada Doppler pokaže određeno bolesno stanje, što onda? E sada, znači tad imamo odličnu suradnju sa našim radiolozima, znači sa vašim Petrinkom, između ostalog doktoricom Ljubičić. Znači onda se pretraga, dijagnostika se proširuje. Proširuje se sa MSCT angiografijom, pretragom kod koje u krvnu žilu vam se ubrizgava kontrast i onda na taj način radiolozi izračunavaju koji je postotak suženja. Ako to bude, kao što sam vam rekla, signifikantno ili simptomatsko, onda se konzultira vaskularni kirurg i pacijent se operira. Jako lijepo surađujemo i sa našim vaskularnim kirurzima, ali isto tako i sa recimo bolnicom Merkur, s njom jako lijepo surađujemo. I to uistinu vam kažem da u roku od 10 dana pacijent od kako je doživio incident već bude operiran. A kako je sa pravilom zlatnog sata na području naše opće bolnice? Da, problem je šta je zlatni sat. Znači, kod nas vam, kad govorimo o satima, ono što kod nas znači sat koji su nam važni, to vam je otprilike 4,5 sata koji je nama važno da nam pacijent bude dovežen u bolnicu ako govorimo o liječenju moždanog udara trombolizom. Znači, to je ono vrijeme koje je nama važno. U tom periodu, uistinu, neću griješiti, uistinu pacijenti budu doveženi u našu bolnicu ako se alarmira ta cijela kaskada hitne službe, onda uistinu pacijenti i budu. Ali vi znate kakva je županija, koliko je dislociranih područja, koliko su to pacijenti koji su u zabačenim dijelovima gdje mi dobijemo pacijente koji 2 dana leže. Znači, tu automatski mogućnost liječenja vam ne postoji. I evo zadnje pitanje, dakle kako je stanje sa moždanim udarima, primjećujete li možda veću učestalost na području županije? Nema veće učestalosti, znači to vam je zanimljivo, ako gledate nije veća učestalost, s tim da je rad koji pokazujemo, malo, ovo se možda malo samo hvale, ali znači to vam je jedna studija koju je provelo ministarstvo, a to vam je da od 2016. komparirani su 2016. i 2018. podaci o smrtnosti nakon moždanog udara. Znači smrtnost od moždanog udara vam se smanjila za 36%. Znači u tom periodu 2 godine. Znači da ipak se radi dobro i radi se jako dobro, vam je suradnja sa drugim specijalnostima. To ovo što sam vam rekla, znači što sa radiolozima, što sa vaskularnim kirurzima, što sa interventnim radiolozima, nažalost ne u našoj ustanovi jer nemamo, ali najčešće na KBC u Zagreb. Tako je, znači utoliko je suradnja jako dobra i ako imate volju ljudi i ako je to nešto što vam je uhodan posao, uistinu nema, nije povećana smrtnost od moždanog udara, evo barem u zadnje 2 godine. Diplomirani inženjer elektrotehnike Željko Škrinjar napisao je knjigu pod nazivom Geoinženjering, klima i zdravlje. O kakvoj je knjizi točno riječ, te utječu li smetnje iz okoline na naše zdravlje, procijenite sami. Kada čovjek oboli od neke bolesti, najčešće se pita što sam krivo napravio te što napraviti kako bi to promijenio, ali i izliječio. Upravo slična pitanja postavljao si je i diplomirani inženjer elektrotehnike Željko Škrinjar kada mu je dijagnosticirana maligna bolest. 2012. godine imao sam neke ozbiljne zdravstvene probleme, znači malignu bolest, i to je nekako bio poticaj da se počnem baviti problematikom zdravlja. I onda kako je vrijeme prolazilo, kako sam ja zapravo sve više ulazio u tu problematiku, a i još na temelju nekakvih zapažanja dodatnih i vlastitih iskustava koje su nekako dolazile jedan za drugim, zapravo došao sam do poveznice tih svojih vlastitih problema sa događanjima u okolišu. Svoje zdravstveno stanje Željko Škrinjar počeo je povezivati i sa događanjima u okolišu, te svoje smetnje počeo povezivati i sa utjecajem klime. Te je tako nastala knjiga Geoinženjering, klima i zdravlje. A evo što je to zapravo geoinženjering. Imamo zapravo možda bolje reći dvije, najbolje reći dvije. Jedna je ono što se može vidjeti zapravo povremeno na nebu, da ispuštaju zrakoplovi, a to su pojedine tvari, ja ne znam kako bih drugčije nazvao. Znači pojedini zrakoplovi tijekom preleta ostavljaju za sobom kratke tragove koji se brzo razgrade
i nestaju. Međutim, neki zrakoplovi ostavljaju duge, onako masne, ajmo reći, tragove koji se zadržavaju na nebu i nakon nekog vremena se to, ta tvar onako razilazi po nebu da bi nakon, opet, da bi kasnije, nakon nekoliko sati, počela se, dakle, sve više razvlačiti i na posljedku kreirati oblake, nove vrste oblaka. Dakle, druga sastavnica bi se moglo reći da je elektromagnetsko zračenje u najširem smislu riječi, a uz to se čak veže, evo, recimo, HARP projekt, gdje se pomoću elektromagnetskog zračenja, znači, utiče na atmosferu, onda se događaju određeni učinci i to sad na onda, dakle, dalje na određeni način utječe na, eto, naše živote praktično, na prirodu, odnosno čovjeka, životinje, biljke. 5G tehnologija u svijetu izazvala brojne rasprave zbog mogućeg štetnog utjecaja na zdravlje, a mnogi se pitaju kako se možemo zaštititi od zračenja. A evo kakav on utjecaj, po mišljenju Željka Škrinjara, ima na ljude, ali i životinje. Pa sigurno i životinje su živa bića, kao i ljudi, naravno, sa živčanim sustavom. Dakle, sa elektromagnetskim zračenjem je problem to što je ista kategorija s nečim što upravlja našim bićem. Dakle, znamo svi da imamo mozak, da imamo živčani sustav, centralni, periferni, dakle, koji funkcionira na elektromagnetskom principu. Znači, cijelo naše tijelo funkcionira na tom istom principu. Prema tome, ako mi naše tijelo bombardiramo elektromagnetskim zračenjem, sigurno neće ostati bez posljedica. Znači, to je, evo, to, s tim da, evo, oko HARP-a, znači, bi se tu dalo još dodatno razgovarati na koje sve načine utječe i na naše zdravlje i pa čak i na klimu i klimatski sustav. Nažalost, lošu zdravstvenu sliku primijetimo kada je već kasno. No ono što je sigurno je da već danas možemo početi misliti o sebi, ali i o drugima koji nas okružuju. Preventivni pregledi neće poništiti štetan utjecaj tehnologije, ali mali koraci za naše zdravlje će jednog dana postati značajni kilometri. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u ovoj tjednoj emisiji Ključ zdravlja. Pratite nas i idući tjedan, čuvajte svoje zdravlje i srdačan pozdrav!